Hrvatske željeznice i infrastruktura, sa državnim tajnicima i sa svim suradnicima koji su došli danas na sastanak Osječko-baranjske županije, zajednički sastanak grada Osijeka i Osječko-baranjske županije, gdje smo razgovarali o svim onim projektima koje smo započeli prije nekoliko godina, projekte koje završavamo, koje dovršavamo i one koje ćemo uskoro započeti raditi. Ja ću samo vrlo kratko navesti koridora 5C koji ćemo nakon ovog sastanka zajedno sa gospodinom Kuzjanom i obići vidjeti, linijski prijevoz putnika, zakup koji uskoro stupa na snagu od 1.1. sve županije na području Hrvatske će imati po novim pravilima, novim zakonom o linijskom prijevozu putnika, prvenstveno znači što govorim o Hrvatskim željeznicama i u obnovi željezničkih stanica, to jest stajališta, koji bi koristili u budućnosti za uključivanje u linijski prijevoz koji će biti zajedno organiziran sa dosadašnjim sa autobusnim prijevozom. Druga tema koju smo razgovarali, to je podvožnjak na Svetog Leopolda Bogdana Mandića, to je podvožnjak koji grad Osijek je dovršio natječaj, odabran je najpovoljniji izvođač i uskoro ti radovi započinju sa izgradnjom. Sjećate se da smo taj projekat najavljivali još davno kada je ministar Butković ovdje bio pre nekih 3,5 godine, čini mi se čak odmah na početku, evo ga dolazimo do realizacije tog projekta. Tajnicima i predsjednicima uprava državnih poduzeća, što uistinu govori koliko je sastanak bio ozbiljan, kao što je župan rekao, mnogobrojni projekti su koje ova dva ministarstva provode na području grada Osijeka, samim time to su zajednički projekti grada Osijeka i Osječko-baranjske županije. Kada smo kod projekta, a to je najveći projekt trenutačno, to je modernizacija tramvajske infrastrukture, govorimo o projektu koji je u tijeku, 267 milijuna kuna, 200 milijuna kuna kure, kao što znate, na tom području ide centar za posjetitelje, mi izmještamo novu remizu, ja se zahvaljujem jednom i drugom ministarstvu na sluhu, tijeku ide na rješenje izmještanja remize u istočni dio grada i u konačnici ovo što je župan rekao, to je zračna luka Osijek koji je strateški interes ne samo grada Osijeka, nego bih ja rekao i cijelog istoka Hrvatske. Naravno i ulaganja u modernizaciju tramvajske infrastrukture grada Osijeka među najvećim projektima. Kada sve to zbrojimo, mi govorimo u proteklom razdoblju o vrijednostima projekata većim od 100 milijuna eura. Naravno, ovo su samo iznosi bez ulaganja u završetak izgradnje koridora 5C, koji ćemo obići evo i nakon ovog današnjeg sastanka. Taj projekt se financira drugim izvorima financiranja, drugim sredstvima. Tu prvenstveno mislim na Hrvatske autoceste, Hrvatske ceste i naravno Hrvatske željeznice, HŽ infrastruktura, čiji su predsjednici uprava također bili i uz prisustvo državnih tajnika na ovom sastanku. Ukupna ulaganja trenutno u Hrvatskoj su preko 25 milijardi kuna u prometnu infrastrukturu, od toga svi ovi projekti u kojima su već i prethodno su već spomenuti u okviru propisali prije nekoliko mjeseci, to je obnova tramvajske infrastrukture, nabavka autobusa i svi ti projekti od strane i grada Osijeka i njegovih tvrtki idu jako dobro. I tu kao ministar naravno izražavam zadovoljstvo budući da su to projekti za koje smo osigurali sredstva, ali nije upitna njihova provedba. Naravno, na sastanku je bilo riječ i o budućnosti.